Pozdrav, moje ime je Ivan Grbeša. Veza Dom je podcast za iseljenu Hrvatsku i domovinu. Koristeći novu tehnologiju Zoom za daljinsko snimanje, Sling Studio za snimanje u studiju, jednog dana kad ova korona ode ča, i YouTube za difuziju signala, a uz YouTube i druge načine difuzije signala kao što je LinkedIn, Facebook i drugi. Omogućavam podcast programe za iseljenu Hrvatsku. Svi vi koji imate interesantnu temu ili priču, a želite stvarati vezu iseljene Hrvatske i domovine, znači Veza Dom, dobro ste došli. Specijalno svi vi koji ste pretplatnici na veliki broj programa iz domovine kroz ION aplikaciju koju možete ugraditi na Roku IPTV i sada na Apple TV i Amazon Fire TV. ION, znači ION TV je aplikacija koju koristimo za emitiranje tih televizijskih kanala iz domovine. Ukratko pokušat ću sada u ovome programu pokazati vam, to jest omogućiti da vidite kako se radi s tom aplikacijom i u čemu je riječ. Taj Roku stick ili uređaj koji možete nabaviti za $70-80, možete ugraditi u vaš televizijski prijemnik koji ima, to zovu HDMI input. Također imate i televizija koje u sebi imaju ugrađen Roku. Tako samo je potrebno graditi aplikaciju, kao što vidite sada na ovom ekranu. Znači, ovo vam je aplikacija, ION aplikacija, i jednostavno kad imate ugrađeno, to je znak, to je logo za tu aplikaciju, kliknete pomoću remote kontrole na tu aplikaciju i u nju uđete. Kad ste u toj aplikaciji, imate izbor tih kanala. Veliki izbor kanala iz domovine. Samo da smanjim zvuk tako da mene čujete. Znači u ovom slučaju uključili smo, automatski je došlo na prvi program Hrvatske radiotelevizije. Na donju stranu, na moju lijevu stranu, imate ovaj program, znači Hrvatska radiotelevizija, slika Hrvatske, jeli? Uz to također imate i broj radio kanala, znači to nema slika, samo radio, od Hrvatskog radija do raznih radio kanala. Onda tu ujedno imate športske kanale i većinom nogometnih utakmica koje možete pratiti iz domovine jer su vam na ovim športskim kanalima. Dobro, znači šport. Ja sada jednostavno idem od kanala do kanala. Radio kanali, televizijski kanali, prvi, drugi, treći, četvrti kanal. To sve vidite sada, nadam se. Imate RTL kanale, njih 5-6, CMC, to je glazbeni program,
Z1 što vole isto puno ljude u sviništvu pratiti, a specijalno radi recimo Bujice i gospodin Dujmović isto ima pres klub i tako nešto, Lordato televizije je jedan od najpopularnijih za naše, pošto naši gledatelji jesu svi stariji. Ovo vam je Nova TV, ali ova se emitira iz Istre. Radi toga što glavna kuća Nova TV, koju su nedavno kupili poduzetnici iz Srbije, nama izgleda su zabranili to emitiranje, tako da ne emitiramo ono što nije legalno. Oni drugi koji to emitiraju, kršate kanadske zakone, oni vam to prodaju, a vi plaćate i financirate oni koji vam ne žele dobro. Također, Diadora, jedna od televizijskih kanala, Posavska televizija, Vinkovačka televizija, Osječka televizija, nešto vezano za kuhinju, Al Jazeera, i to bi bile sve iz Hrvatske što ovdje možete vidjeti. Znači, to su vam ti hrvatski kanali. Ući ćemo znači možemo brzo proći od jednog do drugog, doći na Hrvatsku radioteleviziju i vidite sad što oni emitiraju. Evo to emitira Hrvatska radiotelevizija. Još je tu jedna stvar interesantna u kontekstu, da vam to isto pojasnim. Kad jedan puta ste na kanalu, možete kontrolirati taj kanal na taj način da možete vratiti unazad. Znači imate taj playback option. Znači ako sam ja recimo promašio danas dnevnik 3 recimo i tako dalje, bio sam negdje i hoću ga gledati, ovdje na donjem dijelu to izaberem dnevnik 3 i mene vrati nazad i gledam dnevnik 3. Tako ne postoji na tim glavnim kanalima, ne možete ništa promašiti i uvijek se možete vratiti nazad i gledati što vas interesira. Znači tu se vidi razlika u vremenu u Kanadi i u domovini. I jednostavno opet vraćajući se nazad na prvi kanal, imamo prvi kanal izravno kao što emitiraju ovoga momenta. Interesantno je još napomenuti da možete ići na live, to je ovo u Crvenom gori, ili možete nazad vratiti 6 sati ili 12 sati nekih od tih kanala. I to bi bilo manje više to. Dok gledamo zajedno tu Hrvatsku televiziju, ja ću se vratiti na naš program danas. U našem programu danas, znači Veza dom, pokušali smo koncipirati nešto drugačije, nešto novo. Pratim sjednice Sabora Republike Hrvatske i pokušam naći teme koje bi interesirale iseljenu Hrvatsku. Tako, prije par dana su imali na dnevnom redu Sabora raspravu o instituciji pučkog pravobranitelja, znači koja ima za cilj štititi građane od povreda ljudskih prava uzrokovanih postupanjem tijela državne uprave i pravnih osoba sa javnim ovlastima. To je središnje tijelo za suzbijanje diskriminacije te nacionalni preventivni mehanizam za sprječavanje mučenja i drugih okrutnih, neljudskih i ponižavajućih postupka ili kažnjavanja. O svom radu oni su samostalni i neovisni, ali njih imenuje znači ravnateljicu
ili pučku pravobranitelja ili pravobraniteljicu imenuje Sabor, te je Sabor imao raspravu vezano za to. Sad mene tu interesira ta ponižavajuća, možda neljudskih ili ponižavajućih okolnosti koje iseljena Hrvatska doživljava od strane Hrvatske i njenih institucija. Idemo promatrati to iz Sabora. Znači, dozvolite mi da ovo pokrenem. Poštovani predsjedavajući, kolegice i kolege zastupnici. U vrijeme opće stagnacije, krize, nazadovanja, gubitka radnih mjesta, smanjenja proračuna na svim razinama, lijepo je čuti da postoje neki sektori koji kontinuirano napreduju. Naime, pravobraniteljstvo je najbrže rastuća industrija u Hrvatskoj. Proračun Ureda pravobraniteljice za ljudska prava već godinama vrtoglavo raste, otprilike ritmom od pola milijuna kuna godišnje. Tako je proračun tog ureda 2008. godine bio 7 milijuna kuna, a 2018. već 12 milijuna kuna, 2019. 12,5, a 2020. već skoro 13 milijuna kuna. Taj rast prati i rast broja zaposlenih. Ako gledamo izvješća koja ćemo, nadam se, konačno raspraviti uskoro u Saboru, a to su izvješća koja još u Saboru nismo dobili pravobraniteljice za 2018., 2019. i 2020. stanje zaposlenih je bilo sljedeće. 2018. u tom uredu sve skupa radilo je 49 ljudi, 2019. broj raste na 52, a 2020. 53. 53 ljudi. Kolega Bulj je citirao prosjake i sinove u prethodnoj raspravi, pa ću se nadovezati na njega i reći 53 šćapa. Lipa company, rekao bi Amerikanac Joe prosjacima i sinovima. Lipa company, 53. Trebat će uskoro preimenovati Ured pravobraniteljice za ljudska prava u holding za ljudska prava, uz koji bismo onda imali holding za ravnopravnost spolova i holding za prava djece. Izuzet ću kao časnu iznimku Ured za prava osoba s invaliditetom, čije smo izvješće podržali. U Hrvatskoj je pučki pravobranitelj jedina institucija koja je propisana Ustavom. Kasnije 2003. i 2008. zakonom su dodana posebna pravobraniteljstva za djecu, osobe s invaliditetom i ravnopravnost spolova. Sve to je potrebno objediniti pod jedno pravobraniteljstvo za ljudska prava s odgovarajućim pod uredima, a procjena je da bi jednako efikasno radili i sa 1/4 zaposlenih. Nitko me ne može uvjeriti kako bi primjerice, kako 13 pravnika recimo, umjesto 52 ljudi ne bi moglo odraditi u godinu dana sav posao koji nam se prezentira u izvješću koje je brošurica od 200 strana. Osim objedinjavanja i smanjenja tih mastodontskih ureda s golemim troškovima, potrebno je skratiti rok na koji se pravobraniteljica bira. Razumije mi bilo da to bude primjerice 5 godina umjesto 8. Također potrebno je odrediti da je Sabor bira 2/3 većinom. Time bi se tražio širi konsenzus i možemo pretpostaviti da bismo, zahvaljujući tom širem konsenzusu, odabrali ideološki neostrašćenu osobu koja će se baviti svojim poslom, a ne parapolitikom, ideološkim dociranjem i promicanjem agendi za koje nema legitimitet. U Saboru javnosti se svojevremeno vodila rasprava i oko same zakonitosti izbora pravobraniteljice na odlasku. Dovodilo se u pitanje je li uopće imala zakonski propisanih 15 godina staža u struci. Nije se dovoljno bavila onim čime se morala baviti. Naposlije ćemo o tome govoriti kada, ako
konačno dođe na red izvješće za 2020. godinu koja je bila godina teških ograničenja i kršenja ljudskih prava u situaciji korona krize. Ali je zato dolazilo u konflikte s hrvatskim institucijama, primjerice s policijom. Pa je tako ravnatelj policije Nikola Milina prije nekoliko godina bio prisiljen uputiti pismo pučkoj pravobraniteljici Lori Vidović u kojem stoji da je 9-godišnji Afganistanac o kojem je dostavila dokumentaciju bio u pratnji oca, te da, citiram, policija nikada nije deportirala dijete bez pratnje, već je postupila uvažavajući sve zakonske odredbe koje su u tom slučaju primjenjive. Nije to bio jedini put da je pučka pravobraniteljica neosnovano blatila hrvatsku policiju i provodila politiku ohrabrivanja ilegalnih migracija i relativiziranja kaznenog djela nelegalnog i nasilnog prelaska državne granice. Imamo i jedan slučaj, o tome mogu u pojedinačnoj raspravi, gdje je pučka pravobraniteljica objavila neke stvari na svojoj mrežnoj stranici, pa je reagirao i DORH, o tome eventualno kasnije. Pučka pravobraniteljica prije nekoliko godina je javno blatila hrvatske policajce i prijetila kako će tužiti Hrvatsku velikom bratu, kako ona kaže, obavijesti, citiram, međunarodne organizacije koje se bave monitoringom ljudskih prava u Hrvatskoj, uključujući odbore i pododbore Vijeća Europe, UN-a za prevenciju torture. Zbog toga što joj je uskraćena mogućnost nenajavljenog i neposrednog uvida u policijsko djelovanje i podatke, jer je smetaju dojave kako policija vrši nasilna odvraćanja, tj. u krajnjem slučaju obrane granice koristi palice. Pučka pravobraniteljica Lora Vidović, čiju nasljednicu ćemo uskoro odabrati, djelovala je i kao partikularni ideološki akter i jasno je zauzela stranu i prilikom održavanja referenduma o braku 2013. godine. Kada se referendumu usprotivila, iako za to nije imala nikakvo utemeljenje u Ustavu, zakonima RH ili međunarodno prihvaćenim konvencijama. Izvješće 2016. joj nije prošlo u Saboru. Ajde malo da vidimo što kaže Zakon o pučkom pravobranitelju. U članku 2. definira ovako: pučki pravobranitelj je opunomoćenik Hrvatskog sabora za promicanje i zaštitu ljudskih prava i sloboda utvrđenih Ustavom, zakonima i međunarodnim pravnim aktima o ljudskim pravima i slobodama koje je prihvatila RH. Time se treba baviti i podnositi redovna izvješća Hrvatskom saboru. Članak 16. u stavku 3. kaže: pučki pravobranitelj podnosi godišnje izvješće najkasnije do kraja prvog tromjesečja za prethodnu kalendarsku godinu. Zašto onda, do koga je to što mi u Saboru još nismo raspravili izvješće za 2018., ni 2019., ni 2020., nego ćemo to sada raditi na brzinu na njenom odlasku. Tako veliki holding za ljudska prava mora nekako opravdati svoje postojanje i poslovanje u ovim gabaritima. Uvjeriti one koji ih plaćaju, a to su građani RH, da postoji tržište. Stvara se pogrešna slika da je u Hrvatskoj na djelu golemo kršenje ljudskih prava, ali to nije slučaj. Pravobraniteljica je u mnogo čemu bila parapolitička figura i to je jedan od razloga, ponovit ću, zašto smatram da se ubuduće bi trebalo ih izglasavati dvotrećinskom većinom u Saboru, a ne da stranka koja ima većinu po svojoj volji namjesti tu figuru koja onda 8 godina djeluje kao parapolitički akter. Podrobnije ćemo puno stvari kad na raspravu dođu zaturena izvješća za prethodne 3 godine, ali čisto za ilustraciju. U izvješću iz 2018. godine pravobraniteljica ističe: i dalje nam pristižu pritužbe migranata i OCD-a koje upućuju ne samo na otežani pristup međunarodnoj zaštiti, već i na nasilje policije nad migrantima u iregularnom prelasku granice. Zamislite, policija koristi silu prema onima koji ilegalno prelaze granicu. Valjda bi ih trebala uvjeravati verbalno. U preporukama u poglavlju u izvješću iz 2018. kojeg sam pogledao, prava nacionalnih manjina, pravobraniteljica bi ograničavala suverenitet hrvatskim građanima, točnije pravo na referendum. Pa preporučuje, preporuka 20, Ministarstvu uprave da izradi prijedlog zakona o referendumu kojim će se od ove vrste odlučivanja izuzeti pitanja ljudskih prava, uključujući i prava nacionalnih manjina. Znači, pučka pravobraniteljica, ispada da pučka pravobraniteljica znači ona koja puku brani pravo da sam kreira zakone u zemlji u kojoj živi. Puno je tu i drugih stvari i bit će kasnije prilike u pojedinačnoj raspravi i eventualno u replikama. Izvješće 2020. je posebno, rekao bih, sramotno. Raspravit ćemo ga ovdje pedantno i podrobno.
Recimo, pravobraniteljica se opsesivno bavi pozdravom Za dom spremni, na tragu onih koje je Vlado Gotovac svojevremeno nazvao egzorcistima ustaškog duha u Hrvatskoj, a vrlo općenito i površno govori o korona diskriminaciji i teškim kršenjima ljudskih prava. Na kraju mogu samo izraziti nezadovoljstvo što se više ljudi, a u Hrvatskoj sigurno imamo puno vrsnih i iskusnih pravnika, senzibiliziranih za ljudska prava, nije javilo na natječaj. Imali smo 2 rekreativno umirovljeničke prijave i 2 koje su prošle odbor i koje imamo sada pred sobom. To je premalo. Pitam se je li opće mnijenje takvo da je već unaprijed odlučeno tko će postati nova pravobraniteljica, pa se nema ni smisla kandidirati. Tko god bio izabran, nadam se da neće nastaviti praksu svoje prethodnice. Nadam se da Holding za ljudska prava barem više neće rasti, dodatno opterećivati proračun, a ako dobijemo većinu u Saboru, jednog dana sigurno ćemo sva 4 ureda objediniti i smanjiti broj zaposlenih i trošak tog ureda na razinu primjerenu opsegu posla kojeg obavlja. I za kraj, nadam se da nova pravobraniteljica neće djelovati kao parapolitička figura, da neće paušalno blatiti hrvatsku državu i njene institucije, da neće gurati partikularnu ideološku agendu i nepodnošljivo docirati kao njena prethodnica, već se baviti poslom koji je predviđen Zakonom o pučkom pravobranitelju. Sve ovo rečeno može vama i njoj na jedno uho ući, na drugo izaći, kao da se nije ništa dogodilo, jer prosta većina i onako će donijeti odluku, pa nek joj sa srećom. Hvala. Sljedeći klub zastupnika. Dobro, poštovani gledatelji. Ovo je sada zastupnik Raspudić, njegova razmišljanja vezano u ime kluba Mosta, njihova razmišljanja vezano za tu instituciju pučkog pravobranitelja. Evo danas, što se tiče iseljene Hrvatske, može doći pod kategoriju neljudskih i ponoživajućih postupka. Želim ja ovdje, zaradi toga što nemamo zastupnika za iseljenu Hrvatsku, malo razmišljati o izbornom zakonu. Znači zakonu pomoću kojeg državljani Republike Hrvatske koji žive izvan Republike Hrvatske idu na izbore, na glasovanje za institucije u Republici Hrvatskoj. Jel vi mislite da je to neljudsko i ponižavajući postupak? Zamislite, recimo, to znam da ste čuli u puno navrata, u Kanadi moraš zrakoplovom 4-5 sati od jednog kraja Kanade druge, a mi imamo tu u ambasadi u Odavi i konzul u Torontu 2 mjesta koje su otvorena da ljudi mogu doći na izbore. Ja mislim da ti koji su napravili te zakone zbilja ponižavaju iseljenu Hrvatsku. A znamo ko je taj zakon stvorio. To vam je bio SDP i današnji predsjednik Republike Hrvatske koji je ucijenio vladu Jadranke Kosor i onda u ono vrijeme su oni promijenili tu kvotu ili koliko je iseljena Hrvatska mogla imati zastupnika u Saboru Republike Hrvatske.
I do tada nisu stvari bile najbolje, jer za zastupnike iseljene Hrvatske HDZ je jednostavno napravio svoju listu za tu 11. izbornu jedinicu, tamo je stavio one poslušnje njihove ljude, tako da iseljena Hrvatska nije tu imala ni što reći. I tako na taj način su imali očito broj ruku u Saboru, a iseljena Hrvatska je ostala tamo gdje danas je i to bi bilo manje više moja razmišljenja tog izbornog zakona i hoće li jednog dana ta institucija pučkog pravobranitelja malo razmisliti o tim neljudskim i ponižavajućim postupcima koje su nama zadali SDP-ovci, a usvojili HDZ-ovci, da nas zaborave i gurnu, marginaliziraju na stranu. Pozivam se da netko nešto učini vezano za to. Dobro, još malo vezano za to. Sad ćemo pokušati naći drugo mjesto, pa ćemo pokrenuti ponovo tu situaciju. Životopis gospođe Šimonović, jedne od kandidatkinja, savršeno se uklapa u globalističku agendu i njihovo tumačenje ljudskih prava. Postavlja se pitanje kako to da je dobila podršku i HDZ-a i SDP-a pa i Možemo? Je li to zato što možda dijele isti svjetonazor? Surađivala je sa Centrom za mirovne studije, čiji su tadašnji prvaci danas okosnica lijevo-zelenog saborskog bloka. Ovdje se radi o ideologizaciji ljudskih prava, odnosno ostvarivanja monopola na ova pitanja, ali i o nametanju jednog svjetonazora koji zapravo ne podnosi drugačija mišljenja. Obzirom da aktivnosti pučkog pravobranitelja uključuju aktivnosti na području zaštite ljudskih prava, zatim aktivnosti na području suzbijanja diskriminacije uz iznimno bitan nacionalni preventivni mehanizam, uz nužnu zaštitu prijavitelja nepravilnosti, dakle govorimo o čitavom spektru aktivnosti kojima je cilj zaštita temeljnih ustavom zajamčenih prava naših građanki i građana. U svakodnevnom životu česte su situacije u kojima građani nisu skloni prijavljivati kršenje ljudskih prava i diskriminaciju zbog nepovjerenja u institucije, zatim prihvaćenosti kao uobičajenog obrasca ponašanja, straha od viktimizacije i drugoga, stoga je potrebno, kako navodi dosadašnja pučka pravobraniteljica u svom izvješću o radu za 2020. godinu, osnažiti preventivni rad usmjeren na borbu protiv svih oblika nesnošljivosti te pojačati napore i aktivnosti usmjerene na zaštitu jednakosti, posebice u kriznim okolnostima. Sadržaj i oblik takvih aktivnosti treba biti prilagođen potrebama, mogućnostima i socijalnim okolnostima pojedinih ranjivih skupina, a približavanju ove teme građanima pridonijelo bi i educiranje o pojmu diskriminacije i dostupnim mehanizmima zaštite te jačanje medijske pismenosti. Na nacionalnoj razini
Promociji jednakosti kao temeljne vrijednosti svakako bi pridonijelo usvajanje Nacionalnog plana zaštite i promicanja ljudskih prava i suzbijanja diskriminacije za period od 2021. do 2027. te pratećih dokumenata, dakle Akcijskog plana zaštite i promicanja ljudskih prava i Akcijskog plana za suzbijanje diskriminacije od 2021. do 2023. te Nacionalni plan za borbu protiv diskriminacije koji je istekao, podsjećam, još 2019. Koliko je važna uloga instituta pučkog pravobranitelja može se rezimirati kroz pojedinačne preporuke poput jedne koju je dosadašnja pučka pravobraniteljica uputila čelnicima jedinica lokalne samouprave nakon pritužbi građana s njihova područja. Tako je pučka pravobraniteljica svojedobno zaključila: nedostupnost pouzdane zdravstveno ispravne vode može ugroziti temeljna ljudska prava na život i zdravlje zajamčene Ustavom, ali i utjecati na iseljavanje stanovništva. Zato je potrebno kontinuirano raditi na obnovi i izgradnji javne vodoopskrbne mreže pri čemu ekonomska isplativost ne bi trebala biti ključni kriterij. Dakle, kada načelnici i gradonačelnici zakažu u svojim funkcijama dobro je ponukati ih na rad i kroz Ured pučkog pravobranitelja. Nedavno su neke države članice EU osnažile ili namjeravaju poduzeti mjere u svezi s prostorom djelovanja civilnih udruga i samog civilnog društva. U Hrvatskoj Vlada namjerava usvojiti Nacionalni plan za poboljšanje sustava pravne, financijske i institucionalne potpore za aktivnosti organizacija civilnog društva. U kontekstu izbora nove osobe na čelo Ureda pučkog pravobranitelja bitno je iznijeti i činjenicu da Vlada RH nije nikada usvojila nacionalnu strategiju za stvaranje poticajnog okruženja za razvoj civilnog društva za period od 2017. do 2022. što je ključni dokument za planiranje i programiranje financiranja iz Europskog socijalnog fonda. Također se rijetko spominje neučinkovitost javnih institucija i tijela odgovornih za europske fondove u Hrvatskoj koje snose odgovornost za prekomjerno administrativno opterećenje hrvatskog civilnog društva, što dovodi ne samo do njegove financijske nestabilnosti već obeshrabruje i njegovu ulogu kao čimbenika društvene kohezije i aktivnog građanstva. Dodatno, sužavanje prostora djelovanja civilnog društva u Hrvatskoj vrši se kroz financijske mehanizme, prvenstveno kroz neadekvatnu administraciju europskih fondova s primjerima nepovoljnog tumačenja de minimis potpora. Time se jača nepovjerenje i percepcija nedostatka otvorenosti institucija EU jer takva javna administracija predstavlja institucije na nacionalnom tlu. Sve navedeno trebale bi biti teme kojima se uz ranije navedeno mora pozabaviti i Ured pučkog pravobranitelja. Preporuke dosadašnje pučke pravobraniteljice, dakle Uredu za ljudska prava i prava nacionalnih manjina da kontinuirano informira građane o zabrani diskriminacije i mehanizama zaštite, te da ubrza aktivnosti na usvajanju Nacionalnog plana zaštite i promicanja ljudskih prava i suzbijanja diskriminacije od 2021. do 2027. te pratećeg Akcijskog plana zaštite i promicanja ljudskih prava, kao i Akcijskog plana za suzbijanje diskriminacije od 2021. do 2023. Zatim Vladi RH da potiče borbu protiv svih oblika nesnošljivosti ulažući u obrazovanje, stručna savjetovanja i edukacije, javne kampanje i jačanja medijske pismenosti možemo samo jasno i nedvojbeno podržati. Obzirom da su dvije žene ušle u uži krug izbora, nadajmo se kako će i novoizabrana pučka pravobraniteljica provoditi široki set mjera za smanjenje nejednakosti u društvu i unapređenje ljudskih prava. Nejednakosti koje su, nažalost, u našem društvu sve prisutne. Također se nadamo da bliski obiteljski odnosi određene kandidatkinje s premijerom neće utjecati na rad ureda. Najiskrenije se nadamo, jer nada ipak umire zadnja. Zahvaljujem. Hvala. Radi svoje carstvo u Medenoj. To bi bolje. Dobro. Pozdrav na novom.
Interesantno, sad ste gledali mišljenje kluba Domovinskog pokreta. Što ja mogu tu vidjeti, da nisam, iako sve te teme su značajne i dobre, ali tu nema niti jedne riječi, niti jedne rečenice da sam ja mogao vidjeti da su oni razmatrali, znači demokratski pokret, nova stranka koja se sada natječe za ovim lokalnim izborima. Zastupnik Škoro za Zagreb, predsjednik te stranke. Svi to pratimo i svi želimo sve najbolje. Ali i ta stranka nije u svojim razmišljanjima spomenula iseljenu Hrvatsku vezano za pravobranitelja, pučkog pravobranitelja, i to konkretno u ovim što imam podcrtano, kakva su to neljudska i ponižavajući postupki kad mi u Kanadi ne možemo ili moramo ići zrakoplovom da dođemo na izbore, a to vam je i u drugim državama. Ja sada govorim o građanima Republike Hrvatske koji moraju biti ravnopravni sa svim ostalim građanima, i zašto se tako ponižava te Hrvate izvan Hrvatske. A to je tako jednostavno lako riješiti. To glasovanje može se organizirati poštom, ako im to nije, radi toga što vidimo što se desilo u Sjedinjenim Američkim Državama. Dobro, njih ima puno više tamo, ali ta glasanje poštom izgleda da nije najbolje, najsretnije prošlo u predsjedničkim izborima, ali danas imamo internet. Ako ja mogu sve plaćati, sve račune, recimo se prijaviti kroz i-građani na sve moguće, pa zašto ne moguće da Hrvati izvan Hrvatske glasaju sa ovom novom mogućnošću što je taj internet. Dobro, nije mi to jasno. Vratimo se nazad. Ovdje gospodin Bulj je krenio sa svojim razmatranjem, pa čujmo što želi. Je znao kolega Zulim, naš kolega saborski zastupnik, žao mi što nije ovdje, on bi to mogao potvrditi. Očekivao sam od pravobraniteljice da govori o jednakosti, evo ga, mogu reći o ovršenima. Koji je to glas bio o ovršenima, o korupciji, o klijentelizmu? Nisam čuo glas. To bi i od sljedeće čuti glas, ali sam čuo glas, stav o HOS-u. O tome sam čuo. Snažan glas o HOS-u. Ideološke obojanosti, to sam strašno puno čuo. Vjerujte mi da u 2/3 Hrvatske ljudi teško žive. Nemaju isti status kao u drugim razvijenim dijelovima Republike Hrvatske. I to je to. To je to osnovno, demografski pad, zbog čega ljudi iseljavaju. Znači nepravde na svakom koraku. I pučka pravobraniteljica je ona čiji se glas mora čuti, ali ne samo ono što je citirano iz Prosjaka i sinova, da ima koliko je kolega Raspudić rekao 55-6 šćapa. To je dobra kompanija. Dobro je rekao kolega Raspudić. Matani i ekipa su imali 12 ili koliko šćapa, pa je to velika kompanija. Zato još jednom, previše je problema u našem društvu. Imamo previše monopolista. Imamo kršenja osnovnih ljudskih prava. Ali snažan glas se čuo, spomenula je sad kolegica Benčić, ilegalnih migranata koji prelaze granicu.
čuje se snažan glas i zaista svi ljudi koji su u teškoj situaciji trebamo im pomoći. Ali Hrvatska je država sa svojim granicama i nema više one od Merkelice otvorene su granice, nego su granice zatvorene, a hrvatska policija je na braniku. Na braniku je hrvatska policija i hrvatski građani koji doživljavaju velike štete. Evo primjera u Vrgorcu, čovjeku je ukradeno auto, razbijeno vozilo, poljoprivredniku, ima mladi čovjek svoju obitelj u samu granicu. Ko je ga obeštetio zbog toga što mu je ukradeno auto iz garaže, što je udareno, a to je napravio ilegalni migrant? Tko je to osigurao? Treba se čuti glas pučke pravobraniteljice u europskom gore, u ti par europarlamentaraca koji nam sole pamet, koji zatvorili svoje granice, zatvorili svoju Italiju, zatvorili svoju Sloveniju, zatvorili Mađarsku, zatvorili cijelu Europu i jedino u Hrvatskoj dođu nam solit pamet. Nama dođu solit pamet. Šta ne otvore granice kad su tako pametne, ne meću žice? Gdje je tu snaga europarlamentaraca koji žele od nas napraviti banana državu, humanitarno, socijalna osjetljivost prema tim ljudima koji se nalaze u tim situacijama u migrantskoj krizi treba biti apsolutna i maksimalna. Ali Hrvatska je država zaboravljena od onih koji dolaze na granicu ispred Europskog parlamenta tu da glumataju, a u svojim državama meću, stavljaju žicu. Hvala lijepa. I vojsku. Imamo nekoliko replika. Prva je poštovane zastupnice Selak Raspudić. Kolega Bulj, dozvolit ćete, kolega Bukarica mora savjet na telefon pa ću pričekati. Dozvolit ćete, radim malu javnu anketu, pa molim vas još jednom da nedvosmisleno ponovite. Po čemu vi poznajete rad bivše pučke pravobraniteljice? Poštovani zastupnik Bulj. Pa redovito uvijek neke svjetonazorsko-ideološke stavove koje je iznosila i HOS mi je ostao u sjećanju, čini mi se da je pučka pravobraniteljica na tome gradila svoju Bengrad karijeru, dok radnici i koji su bili u HOS-u i koji nisu bili u HOS-u i koji su sinovi bili, njihovi didovi bili u partizanima, ustašama ne primaju plaću. Šta ćemo sad? Ja je prepoznajem da je komentirala jedino HOS. Časnu postrojbu hrvatskih snaga koja se borila od Vukovara do Dubrovnika na najčasniji način i utemeljila zajedno sa hrvatskom vojskom, policijom hrvatsku državu. Ali je bio tu komentar o HOS-u. Što trebaju djeca učiti o HOS-u? O HOS-ovcima, ljudima koji su svoje kosti po svojim oznakama ostavili za ovu Hrvatsku. Po tome pamtim. Sljedeća replika poštovanog zastupnika Nine Raspudića. Poštovani kolega Bulj, vratit ću se na ovu temu IP Company. Ima 53 šćapa, ne 55 ili 6 ste rekli, 53 je imala 2020. Možda je sad to i došlo na 56 jer vidimo kontinuirani rast. Dakle, kad govorimo o tom holdingu za ljudska prava koji se mastodonski širi, kako vi recimo sebi objašnjavate činjenicu da je taj ured pravobraniteljice 2008. imao proračun od 7 milijuna kuna, a 2020. je to naraslo nešto manje od 13 milijuna kuna. Je li se uduplalo kršenje ljudskih prava u Hrvatskoj odnosno na 2008. pa je duplo više posla ili kako to sebi objašnjavate? Poštovani zastupnik Bulj. A očito učinci su vrlo mali. Glas nije bio snažan. Učinci su nikakvi, jer zasigurno nije se smanjilo znači kršenje ljudskih prava, nije se jednakost postigla, nije se korupcija, nisu zaštićeni ovršeni, nije ništa, apsolutno ništa, ali vidim da je se budžet povećao. Volio bih da je obrnuto i volio bih da bar da je proporcionalno, nego je u porastu ovo drugo kršenje ljudskih prava po pitanju jednakosti, po pitanju svega, kršenje, korupcija, nepotizam, zapošljavanja, stranačke iskaznice, mislim mogao bi pričat 2 dana. Evo, jednakost po pitanju zdravstvenih usluga, jednakost po pitanju svakog obrazovanja, jednakost po pitanju u RH po drugim osobama. Pa evo, prijevoza učenika do škole, jednakost. Svi bi morali imati nekakvu jednakost, njihovi roditelji. Ali se ne čuje glas, osim gospođe
pravobraniteljice za Hvala. osobe s invaliditetom. Sljedeća replika poštovanog zastupnika Bauka. Zahvaljujem. Kolega Bulj, ja dosta pozorno pratim vaš zastupnički rad od kad ste ušli u Sabor, mada je to zbog kvantitete ponekad dosta izazovno i uočio sam u vašim raspravama da o suverenizmu govorite s pozitivne strane. Vi ste upravo za govornicom optužili nekoliko europarlamentaraca za suverenizam, jer da su zatvorili granice, da nisu dovoljno, da misle na sebe, da nisu dovoljno solidarni prema nama, pa evo, kako ide ona stara narodna poslovica, ko se suverenizma lača, može mu doći suverenizam na vrata. Prema tome, malo opreznije, ja se slažem inače s ovim što ste rekli, trebala je Europa biti dosta bolje organizirana što se tiče i migranata i pandemije i tu se vidi određene slabosti Europske unije koje treba popravljati, ali s druge strane i kad se radi na nečemu u Hrvatskoj moramo se onda jednakim kriterijima ponašati, da onda i mi ne radimo te greške koje drugima, a upravo ste ih vi tu iskritizirali. Hvala. Poštovani zastupnik Bulj. Htjeli ste reći ko se mača lača, od mača i gine. Ja bi jednostavno rekao, neka svi ti europarlamentarci otvore granice, neka otvore granice u svojim državama. Talijanski europarlamentarci koji prozivaju ne, nego zatvorena granica, nije više otvorena granica, nema više poziva, ali Hrvatska je kao kriva za sve. Hrvatska je kriva za sve. Pa mi imamo zakonsku obavezu, hrvatska policija štiti ulazak od ilegalnih migranata. To je sasvim jasno. Pa ne može svako prijeći granicu. Jedino što smo bili dobri, što smo zatvorili granicu ljudima iz Livna, iz Hercegovine, tu smo uredno njima zatvorili granične prijelaze da ne mogu prelaziti ni do škole, ni na radna mjesta, a dok ilegalni migranti su prolazili gdje su god željeli i velike štete ostavili za sebe ljudima. Tim ljudima triba pomoći, ali država je država. To je osnovno načelo i ustavna obaveza i policije i Hrvatske vojske. Poštovane zastupnice Marije Selak Raspudić. Izvolite. Evo, poštovani gledatelji, ovo zadnje pitanje je došlo od strane zastupnika Bauka, SDP. Pa šta SDP je odgovoran zato što se mi ovdje osjećamo da smo neljudi i da nas ponižavaju u postupku kad želimo izaći na izbore kao građani Republike Hrvatske. Možemo mu se zahvaliti, ali ja vidim sada sa njegovim lukavim pitanjima, on tu nešto ima isto protiv toga, protiv onih ljudi koji žele suverenu Republiku Hrvatsku. Ja, pa možda je on razlog što se s nama ponaša kao tako neljudski, jer sam je priznao da ako bi Hrvati izvan Hrvatske kao građani glasali, onda bi se politička situacija u domovini promijenila i taj dogovor, taj kontinuitet od prošlog režima možda, ili taj jaram možda bi pao i možda bi se stvar promijenila za bolje kad bi dozvolili ili kad jednog dana iseljena Hrvatska osigura svoja prava za svoju domovinu. Kad mislimo o tome, moramo isto spomenuti je li pod tu kategoriju pravobranitelja dolazi pitanje lustracije. Ja mislim sada na sve te suce koji su prije stvaranja Hrvatske države radi toga što je neko nešto pjevao ili neke novine nosio, morao ići na robiju. Ti ljudi jesu li oni bili isto onda ljudi,
a ti koji su ih tamo slali i dalje rade i nema ni L od lustracije. Da, interesantno. Možemo sada nastaviti dalje sa ovim iz Sabora. Kolegice i kolege, ja sam malo zbunjena. Ja nisam sigurna da ova institucija doista postoji. A sigurna sam da za ovo tijelo ona ne postoji. Kako mi možemo razgovarati o imenovanju nove pučke pravobraniteljice kad se trenutno nalazimo u 2017. godini i sadašnjoj pučkoj pravobraniteljici još uvijek nije istekao mandat? Kako štoviše tu temu može potezati upravo vladajuća većina koja će, pretpostavljamo, i dignuti ruke za nekoga kada ne poznaje rad te institucije? Kolegice i kolege, ja nisam sigurna da mi imamo predmet rasprave. Mi razgovaramo o metafizičkim utvarama. Institucija pučke pravobraniteljice za nas ne postoji. Navodno je viđena jedna osoba plave kose u nekim medijima koja raspravlja o nekim temama i neki građani je poznaju kao pučku pravobraniteljicu, no ovdje se za njezino djelovanje nije čulo. Smisao rasprava u ovom Saboru može postaviti se kao pitanje ako ikada uopće odredimo ono temeljno, a to je red ne prioriteta, nego red zdravog razuma i logike po kojem ove rasprave trebaju dolaziti na dnevni red. Dakle, on je vrlo prozaičan i jasan svakome. Prvo izvješća, a onda imenovanja. Jer naš razgovor o ovdje ponuđenim kandidatkinjama i naše izglasavanje povjerenja barem jednoj od ovih kandidatkinja uvelike ovisi o valorizaciji njezinog prethodnog rada jer je ona bila unutar ureda trenutne pučke pravobraniteljice. No to se neće dogoditi jer te valorizacije nema. Zato što govorimo o metafizičkim utvarama. Mi smo unutar institucije koja instituciju pučkog pravobranitelja ne poznaje, a istodobno ta ista vladajuća većina predlaže da izaberemo novu nepostojeću osobu. Time ova rasprava zadobiva začudne znanstveno-fantastične smjerove. Kada govorimo o instituciji za koju su građani čuli, postavlja se pitanje, i zato sam radila ovu malu anketu, po čemu poznaju instituciju pučke pravobraniteljice. I doista, u većini odgovora čut ćete nešto što se odnosi na teme koje su povezane sa svjetonazorima i koje se interpretiraju kao ideološke. Što treba biti red prioriteta rada pučke pravobraniteljice? Odgovor na to je jednostavan, a nije moj. Odgovor na to daje broj prijava građana po određenim područjima koji ustanovljava red njihovih prioriteta. Najviše pritužbi u području zdravstva, radnih i službeničkih odnosa, govorim redom kojim idu, diskriminacije, pravosuđa. Nakon toga komunalne djelatnosti koje su, zahvaljujući porastu od 49%, po prvi put među 5 najzastupljenijih. Dakle, jasno vam je što bi trebao biti temeljni posao pučke pravobraniteljice, a jasno vam je ono po čemu narod poznaje rad pučke pravobraniteljice. Možemo dovesti u pitanje i medijsko djelovanje i senzacionalističke navade novinara i tako dalje, no ipak nešto tu ima i od osobnog interesa pučke pravobraniteljice. Mnogo je toga o čemu bismo trebali razgovarati prije nego što ponovo damo povjerenje ovoj nepostojećoj instituciji. Ona se dosta bavi govorom mržnje, najavljuje i podupire nove protokole ne dovodeći uopće pitanje kakvi su ti protokoli, a to bi trebao biti njezin temeljni zadatak jer novi protokoli ne rješavaju problem govora mržnje koji je inače u Hrvatskoj minoran,
već narušavaju temeljna ljudska prava jer uvode nekakve čudne sintagme poput izostanka drugog očitog motiva gdje će svatko u budućnosti moći biti proglašen podupirateljem govora mržnje. To bi trebala primijetiti pučka pravobraniteljica koja štiti naša prava, a ne nekritički promicati nove protokole. Drugo pitanje tiče se regionalizacije Hrvatske. Trebaju li nam područni uredi i gdje oni trebaju biti smješteni? Zašto samo u velikim gradovima? Pa znamo gdje je puk najnezaštićeniji, u malim sredinama. Tamo nam trebaju uredi, tamo nam treba fokus. Kolika to institucija treba biti? Je li njezino povećanje znak njezinog nekvalitetnog rada ili treba biti još veća? I koliko uopće može trajati rješavanje jednog problema kad znamo da su brojni predmeti zbog kompleksnosti prerađuju iz godine u godinu? Hvala. Imamo nekoliko replika. Prva je poštovane zastupnice Orešković. Kolegice Raspudić, ja vas doista najsnažnije podržavam u tome što